U Saboru danas počinje rasprava o vladinom prijedlogu rebalansa proračuna, iznimno važnom političkom i financijskom dokumentu koji se svakako mora izglasati prije raspuštanja Sabora i kretanja u novi izborni proces pred kojim su naši građani, ali i političari. Dakle, u studiju pozdravljam saborskog zastupnika HDZ-a, nekadašnjeg i ministra financija, gospodina Ivana Šukera. Dobrodošli. Hvala lijepo, dobro jutro ili dobar dan vama i našim dragim slušateljicama i slušateljima. Da, idemo do Sabora, tamo nas čeka doktor Mirando Mrsić, predsjednik Demokrata. Gospodine Mrsić, evo prije nego počnemo razgovor o rebalansu, vaš komentar na ovu jučerašnju situaciju i smjenu šefa KBC-a, odnosno ostavku šefa KBC-a u Splitu. Pa to je očekivani ishod onoga što se desilo u kliničko-bolničkom centru Split, jer nije se moglo desiti da bolesnik koji je zaražen sa koronavirusom se otpusti iz bolnice i to je jedan častan potez kolege Meštrovića kojeg ja znam i osobno. On je po zapovjednoj odgovornosti podnio ostavku, ali očito da su krive negdje drugdje i očito da je problem i u samom stožeru koji je postao jedno političko tijelo ne samo na nacionalnoj razini nego i na lokalnoj razini. Stožer sada više radi u korist HDZ-a nego u korist građana, to građani vide, ali idu izbori pa je sve dopušteno. Da, vratit ćemo se vama ipak više o rebalansu proračuna. Gospodine Šuker, imate što nadodati za ovu observaciju doktora Mrsića? Pa uvijek oporba uvijek traži, a ne gleda nikad sebe. Mislim da je ostavka jedan moralan čin jednog moralnog čovjeka, vrhunskog stručnjaka. On je naprosto procijenio da je u ovom trenutku to najbolje i za njega i za KBC, da se naprosto neke stvari poprave i poboljšaju ili neki propusti i mislim da je to nešto što je moralno i mislim da je malo takvih ljudi koji u takvoj situaciji to rade. Rebalans proračuna. Prije svega, građane u ovom trenutku zanima kada mogu računati na ovaj minimalac koju država isplaćuje, dakle više od 4.000 kuna. Neki su se nadali jučer da će biti novca, pa počele špekulacije da se tek novac prikuplja, da je problem s tim. Pa nije, gledajte, mislim da onaj prvi puta kad je bilo najbitnije, u stvari kad se prvi put isplaćivalo, tad je trebalo poslati jasnu poruku prije svega privatnom sektoru i zaposlenicima kojima, iskreno govoreći, da vlada nije donijela tu odluku, bi prijetio odlazak na burzu. Dakle, bilo bitno poslati poruku da će biti isplata i promptno isplaćeno, tako i ovaj mjesec će biti isplaćeno, jer treba, po nekakvim procjenama, ovaj mjesec bi trebalo biti negdje oko 600.000 isplata. Druga stvar, kad govorimo o tim isplatama, onda ne smijemo govoriti o 4.000 kuna. To je 5.825 kuna, jer država preuzima na sebe podmiriti onaj manjak u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje, dakle ono što se isplaćuju mirovine, što će biti negdje oko 3 milijarde i 800, vidjeli ste po rebalansu proračuna, predviđeni su manji prihodi. Isto tako i Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje uz povećane troškove ima smanjene prihode, ali i to će se pokriti. Prema tome, tu ne treba raditi nikakvu ni paniku, ništa, tu će biti sve u redu, kao što su poduzetnici dobili upravo, tako će dobiti sad. I na kraju krajeva, kad pogledate dinamiku isplatu plaća u privatnom sektoru, onda ćete vidjeti da sad praktički počinje period kad se plaće isplaćivale. Prema tome, naprosto ne treba raditi oko toga paniku. Nekima je valjda u interesu da naprave paniku, jer gledajte, ovaj rebalans proračuna šalje nekoliko poruka. Tako sam vas htio pitati, nikad ranije nismo imali rebalans. Neki kažu da će ovo biti tek jedan od rebalansa. Imali smo 2009. u 4. mjesecu, kada isto zbog gospodarske krize je proračun u 4. mjesecu smanjen za 9,5 milijardi kuna. Prema tome, ono što sam želio reći, vlada je ovdje se pokazala izuzetno odgovorno i sa pravovremenim donošenjem odluka. Dakle, prije svega, prvo je bilo zdravlje hrvatskih građana. Dakle, krizni stožer i epidemiološke službe, općenito taj zdravstveni sektor je odradio sjajnu stvar. Na kraju krajeva rezultati su tu vidljivi, da se nisu pravovremeno poduzimale mjere, pitanje je gdje je bilo Hrvatska. Druga stvar, ono što je vlada poduzela i što ovaj rebalans, u stvari ovaj rebalans šalje poruke. I njega treba čitati kroz poruke koje se vide kroz njega više nego kroz određene cifre. Jer vi naprosto ne može predvidjeti neke stvari. Ali vi kad pogledate prihodovnu stranu, onda ćete vidjeti da je vlada svjesna činjenice da ovaj gospodarski poremećaj, da ga tako nazovemo, koji je nastao zbog ove epidemije, će naprosto itekako utjecati na proračune
i države i jedinica lokalnih samouprava, isto tako i vanproračunskih korisnika. Međutim, kad pogledate rashodovnu stranu, onda ćete jasno vidjeti da vlada šalje jasnu poruku, dakle privatnom sektoru, gospodarstvenicima, da kroz razne mjere će im osigurati sredstva i povoljna sredstva, a i tu tako i socijalno ugroženim skupinama društva. I to je ono što je najbitnije što kroz ovaj proračun treba čitati kao takav. Jer gledajte, ako ćete vi sad ići cjepidlači, da li na ovoj poziciji 500 ili 100 tisuća kuna, a istovremeno recimo tih 600 tisuća ljudi, pitanje je koliko bi završilo na burzi i praktički dobilo puno manje prihode. Dakle, mislim da taj proračun trebamo gledati na takav način. Ja sam svjestan da je oporba nesretna zbog ove cijele priče. Ali evo, čućemo od doktora Mrsića, a onda ćemo se vratiti u studio. Iščitavate li vi ovakve poruke kao što i gospodin Šuker upravo sada rekao vezano za ovaj rebalans proračuna? Pa u prvom redu da se osvrne na pitanje potpora koje je vlada dala svim zaposlenima koji su zbog korona infekcije izgubili radno mjesto. Vlada je to bacala iz helikoptera i vidjelo se da je tu nastala opća panika i ovo sada što se dešava u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje je jedan kaos i nesređeno stanje. Naime, potpore su davane i tvrtkama koje su isplatile veliku dividendu. Davane su i tvrtkama koje nemaju pravo na to, jednostavno nije bilo nikakvog sistema niti bilo kakvog prethodnog istraživanja kome treba dati te potpore, tako da su potpore dane i onima kojima to nije bilo potrebno. Zato ja pozivam vladu da objavi listu poduzetnika koji su isplatili dividendu i u isto vrijeme dobili potporu. S druge strane, vlada se nije usudila napraviti ono što je trebala napraviti, a to je u prvom redu da isplati te potpore direktno radnicima na tekuće račune, pa bi onda imali i bolju kontrolu. I s druge strane, vlada se nije usudila da napravi ono što je napravila jedna velika Njemačka, koja je dala potpore gospodarstvenicima, ali ulazi u vlasničku strukturu, pa recimo evo Njemačka država ulazi u vlasničku strukturu jedne velike Lufthanse. Zašto hrvatska vlada sa našim novcima koje je dala poduzetnicima se ne odluči da uđe u vlasničku strukturu? Jasno, ne onih obrtnika, malih poduzetnika, ali je davala na desetke milijuna kuna velikim tvrtkama i zašto ne uđe u vlasničku strukturu? U ovom trenutku u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje je jedan opći kaos jer se pokušava ispraviti ono što je krenulo krivo, a to je da su se potpore isplatile i onim poduzetnicima kojima to nije bilo potrebno. Mogu samo nešto reći. Što se tiče, ja sam gospodine Šuker vas slušao, pa saslušajte vi mene do kraja pa možete komentirati. Što se tiče rebalansa, rebalans je pravi onakav predizborni i ovo nije rebalans koji će osigurati da Hrvatska kao država ekonomski preživi ono što nam se dešava, što će nam se dešavati u 6. mjesecu, što će nam se dešavati i u 9. mjesecu. Ekonomska kriza će zapustiti nas poput tsunamija, a male države kao što smo mi će prelijepiti u zid. I to HDZ nikako da shvati, jer HDZ se očito bolje ponaša u onim vremenima kada ima novaca, pa se to može raspodjeljivati svima kojima ona hoće, ali kad je kriza, onda se desi ovo što se desilo. Isto se sad dešava kao što se dešavalo 2008. i 2009. kada je Sanader na jednom sastanku rekao mi smo u banani. Mi jesmo u banani, ali vlada s ovim proračunom ne šalje poruku građanima. Mi smo sigurni da ćemo sa ovim rebalansom preživjeti i da će ovaj rebalans omogućiti da hrvatska ekonomija preživi ekonomsku krizu. Proračun je čisti onaj predizborni, HDZ s njime kupuje izbore, jer ako pogledate rashodovnu stranu, u rashodovnoj strani nema niti jedne stavke koja bi govorila o tome da su se krenule raditi uštede na nekim stvarima koje nam u ovom trenutku ne trebaju. Pa recimo je isto pitanje koje ja cijelo vrijeme postavljam, zašto ne izjednačimo braniteljske mirovine zajedno sa radničkim mirovinama i na tom planu napravimo određene uštede. Doktore Mrsić, evo vratit ćemo se. Da vlada ne želi napraviti ništa, nego želi s ovim kupiti građane da glasaju za HDZ. Još ćemo se jednom vratiti k vama. Gospodine Šuker, evo, htjeli ste reagirati? Sad iz izlaganja kolege Mrsića čuli ste puno kontradiktornosti. Dakle, s jedne strane ući u vlasničke udjele, s ovim niste napravili ovo, niste napravili ono, ali jedna njegova omiljena tema, ja sam samo čekao kad će se dotaknuti hrvatskih branitelja. Dakle, naprosto ovo što govori kolega Mrsić, to je samo jal, jer ova vlada nije za razliku od njih
2012. 2013. dizala poreze da bi pokrila rashodovnu stranu proračuna i ne mogu reći da je to ostatak od nečega jer one su rashode planirali te godine. Dakle, proračun je koncipiran, da tako kažem, da pošalje određene poruke, zakone koji su doneseni, počevši od zakona o izvršenju državnog proračuna, izmjena ovog zakona državnog proračuna, dozvoljava vladi određene intervencije mimo Sabora, s tim da svaki 15 dana mora izvještavati Sabor o tome. Mi naprosto ne znamo kakav će efekat biti ovih relaksacije ovih mjera, ne znamo što nas čeka u šestom mjesecu. Koliko možemo izdržati? Ali gledajte, dakle, vlada je planirala... Dakle, 611 tisuća ljudi čeka potpore o ovim potporama. Hoće li one biti zaustavljene nakon 3 mjeseca ili biti zadržane još 3 mjeseca, ovisi zapravo njihova sudbina? Vidjet će se, gledajte, ove mjere su donošene, kad kaže zakasnene. Kako može biti zakašnjela mjera koja je donošena početkom 4. mjeseca, a isplata plaća počinje tamo recimo 10. travnja? Ovdje smo čuli, je li vlada trebala ići tako preširoko? Gledajte, za razliku od svih ostalih kolega, a to možemo pogledati iz fonograma rasprava u Hrvatskom saboru, ja sam jedini tada govorio kao član vladajuće koalicije da u ovakvim situacijama je potrebna odgovornost i onoga ko prima i onoga ko daje. Dakle, ima Ministarstvo financija, Porezna uprava, instrumente temeljem kojih gleda i onda te koji su uzeli novce kojima ne pripada, treba staviti javno na stup srama. Prema tome, vlada je omogućila da hrvatski građani koji ne bi dobili plaću, dobiju tu plaću, da se ne nađu u to da se još taj socijalni negativni efekat ne poboljša. Ako je neko to zlorabio, pa imamo zakone za milog Boga, dajmo počnemo jedanputa funkcionirati, da ova država ima institucije i da te institucije moraju raditi svoj posao. A ne da posao radi neko ovako, onako, za dnevno političke svrhe se prebacio. To nije uređena država. Dakle, vlada je odredila kriterije ko, kako i na koji način može dobiti potporu. Za sve one koji su zlorabili te kriterije, naprosto te novce im treba uzeti i ne samo uzeti, nego i staviti javno na stup srama, jer u ovakvim kriznim situacijama, kad neko to zlorabi, želi za nešto sebe ušićariti, on ne zaslužuje ništa drugo nego da se javno prozove. Međutim, ono što je problem kod nas u Hrvatskoj, a to je da u ovakvim situacijama ono što je dobro, dobro. Dobro je. Ono što možda je manje dobro, ajmo popraviti. Ili ako neko vidi, ali vi pogledajte sad, čim se počne govoriti o izborima, retorika i oko rada stožera i oko sjajnog rada medicinskog dijela stožera, sad najedanput je problem da li su oni članovi nekih političkih stranaka ili nisu. Nebitno je, bitan je rezultat, ali ono što je najbitnije, ova vlada je sa svojim mjerama i krizni stožer definitivno dobila prvu rundu, prvo poluvrijeme, kako god hoćete, protiv bolesti, protiv korone. Što će se dogoditi nakon relaksiranja? Vjerojatno ti ljudi koji su povukli prve poteze, možda se nekima nisu sviđali, ali su rezultati tu, oni vjerojatno imaju na pameti što će napraviti ovako. Druga stvar, vi se sjetite što je govorio i predsjednik vlade i ministar i što smo govorili mi neki saborski zastupnici iz vladajuće koalicije koji se bavimo s tim područjem. Dakle, nijednom trenutku se nije prikrivalo. Dakle, od prvog dana se govorim da će se Hrvatskoj trebati za financiranje zbog ovoga preko 65 do 70 milijardi s jedne strane za pokriće kredita koji dolaze na naplatu, s druge strane otvaranje kreditnih linija preko HBOR-a i drugih instituta. Ali upravo to bih htio vas pitati, ali idemo do gospodina Mrsića. Mislim da će i uskoro Sabor, pa da još jednom, odnosno početak sjednice Sabora, pa da još jednom čujemo. Evo, gospodin Šuker je rekao prvo poluvrijeme ili prvu rundu smo dobili. Možda i dobar dio građana se može i stručne javnosti složiti s tim, ali ono što cijelo vrijeme slušamo kao opasnost jeste upravo ova jesen. Znamo BDP pad 9,4%, rast javnog duga, turističku sezonu nećemo uopće predviđati kako bi mogli imati u ovim okolnostima. Dakle, vaš stav oko toga? Pa, vi ste rekli točno ono što će nam se dešavati. Dešavat će nam se sada val otkaza koji će krenuti u 6. mjesecu, a da će biti još gore i u 9. mjesecu i rebalans proračuna ne odgovara na ta pitanja. Što ćemo ako ne bude sezona ikakva, što ćemo sa time da će nam porasti broj nezaposlenih na burzi preko 400.000, probit ćemo sve rekorde koje smo imali do sada. U ovom trenutku HDZ želi samo izaći na izbore i dobiti pokoji glas sa ciljem da formira vladu. Ono što bih ja komentirao bi rad stožera
Stožer je na početku radio svoj dobar posao dok je bio čisto medicinski i dok se je radilo po medicinskim pravilima. Međutim, u onom trenutku kad je otišao u sferu politike, da se pokazalo koja je prava uloga stožera i tu ja uopće ne bi govorio o tome da li je neko član neke stranke ili ne. To je nebitno, bitno je da je on stručnjak. Međutim, su kolege iz stožera pregazdili svoju struku, jer ako doktorica Markotić, koju ja cijenim, kaže da ako ste u samoizolaciji izađete van i da ste onda bio terorista i ubijate ljude, a evo prije 2 dana kolega Capak kaže ako ste u samoizolaciji stavite masku, izađite van i glasajte. S druge strane otvaramo crkve, a ne otvaramo kazališta i kina, zabranjujemo rad nedjeljom, a otvaramo crkve i mise. Prema tome, sve to je u službi izbora, jer HDZ najmanje što želi da za crkvenog oltara dobije kritiku i u ovom trenutku stožer radi za HDZ, a ne radi za građane. Nažalost, HDZ u ovom trenutku nema odgovora na ovu ekonomsku krizu, kao što nije imao odgovora ni 2008. i 2009. Jednostavno, HDZ kao stranka ne zna kako se ponašati i što raditi u vrijeme ekonomske krize. Doktore Mrsić, hvala opet o stožeru. Gledajte, ovo je žalosno što kolega Mrsić govori. Zašto? Osobito što je kolega Mrsić medicinar, da kažem, medicinske struke. I meni je žao slušati kad zbog političkih potreba kolege ovako govore jednim drugim. Definitivno, gospođa Markotić, gospodin Capak i njihove ekipe i ministar Beroš u zdravstvenom dijelu su odradili sjajan posao. I to može pričati kaj god ko hoće, naprosto. Oni su epidemiolozi, oni su ti koji određuju pravila igre. Dakle, oni za sva popuštanja, prije svega se traži njihovo mišljenje. Ja njima vjerujem, vjerujem i hrvatski građani. Ali gledajte, ajmo sad ovu priča 2008. 2009. ovako. 2011. je BDP bio praktički na nuli. Došla je vlada SDP-a i 2012. su imali pad 2,2%. Prema tome, pustimo sad te priče, ali mi ništa s tim pozivanjem unatrag, osim ispravaka nekih krivih koraka, nećemo dobiti. Dakle, i vlada da se tako ponaša ne bi ništa napravila. Vlada je reagirala u nekim stvarima, možda neke stvari su možda trebale biti drugačije, nikad ne možete biti 100%. Ali definitivno, reći da ovaj proračun ne odgovara, ne procjenjuje lošu turističku sezonu, pa pogledajte prihodovnu stranu. Prihodovna strana jasno vam govori da oni koji su najviše generirali rast BDP-a, to je osobna potrošnja, to je izvoz i to je turisti, da će zbog toga doći do smanjenja na tim... Dobro, evo sad imamo, ali konkretno par pitanja. Građani, zaposlenici, sve oči su uprte u vladu, u državu koliko zapravo može izdržati. Lakše bi bilo nabrojati sada sektore koji od države zapravo ne traže pomoć, nego one koji traže. Ali svi računaju na subvencije, moratorije na turizam, na kredite, isto to računaju mala, srednja poduzeća, sektor uslužnih djelatnosti, rentakara, javnoga prijevoza. Je li smo se našli u situaciji da je država dosta toga i obećavala ili možda računala da će nešto riješiti, a da smo sada shvatili da novca nema? Ne, država naprosto ništa nije obećala, ono što nije osigurala, što nije procijenila. Sigurno da u ovom trenutku se rade procjene, ocjene, što, kako u pojedinim sektorima, kako se prema njima ponašati nakon isteka ova 3 mjeseca. Dakle, sigurno se radi. A navodno više nema niti novca za kredite HBOR-a i HAMAG-a za likvidnost. Pustimo sad priče, navodno, ovako, onako. Dakle, ono što govorim ja, što govori u Saboru, dakle saborski dio HDZ-a i što govori vlada, dakle tu smo, što bi se rekli, vrlo složni oko toga. Dakle, kompletan financijski sektor Republike Hrvatske treba podmetnuti grbaču pod ovu priču. Mnogi sad još uvijek nastupaju sa figama u žepu. To su njihovi komitenti, to su komitenti od kojih oni žive, jer ako ti komitenti ne budu živjeli, neće ni oni imati novca. Imamo li novca? Odnosno, hoćemo li imati novca? Pa, ako ste primijetili, do sada nije bilo problema u financiranju. Mislim da ministar financija sa svojom ekipom i uz pomoć koliko se tu Hrvatska narodna banka angažira, dakle su radili ocjene i projekcije i sad je najspornije da li ići van se zadužiti još nešto ili ne. To je stvar procjene ministra. Dobro, po vama jesmo li zakasnili sa možda
povoljnim zaduženjem u onim prvim Pa danima. gledajte, to mi je sve stvar ocjene i procjene. Dakle, ako cijeli svijet u ovom trenutku, ako hoćemo napraviti oporavak gospodarstva, kamatne stope naprosto ne smiju rasti. I još jedno bitno pitanje, hoće li banke poslovne biti partneri vladi, odnosno građanima Hrvatske, ili se još vode ti teški pregovori? Ja mislim da se te banke konačno oni moraju biti partneri onima od kojih žive, a to su gospodarstvenici i u jednom dijelu i država, da se razumijemo. Prema tome, banke se naprosto tu moraju ponašati. Banke moraju napraviti ocjenu i procjenu, ovisno. Oni svakog komitenta znaju što se ono kaže. Ali dobro, ali puno toga ima mora. Ali gledajte, nije stvar u tome, kao što vidim, još ništa nije zakašljalo. Prema tome, svako će relaksirati svoju priču kako bude njemu pasalo. Niko neće popustiti. Ali ja samo kažem, ako ne budemo zajedno u svemu tome skupa, kasnije, kad bude loše... I sa doktorom Mrsićem zajedno. Pa gledajte, ja, dok je on bio u vladi, ono što je bilo dobro, nikad nisam govorio da je loše. Idemo sad još samo rečenica dvije, doktore Mrsić. Ovo što smo saznali, Ministarstvo zdravstva neće imati financijske gubitke u tom smislu po novoj raspodjeli novca. Jel vam to bar zadovoljava? Pa tih 100 milijuna je trošak korona krize, međutim u rebalansu proračuna što se tiče zdravstva nisu napravljeni određeni pomaci jer u ovom trenutku imamo preko 9 milijardi kuna duga i pitanje je koliko se to duga nagomilalo u ova 2 mjeseca. I ono što je najveće pitanje je što će biti sa listom čekanja i da li je zdravstveni sustav koji je dobro reagirao u vrijeme korona krize nije generirao druge probleme, a u prvom redu ističem problem onkoloških bolesnika jer ako mjesečno mi dijagnosticiramo oko 2000 novih slučajeva karcinoma, a ako smo i dijagnosticirali 1000, onda smo 1000 negdje promašili, odnosno 1000 stoji doma i može dovesti do toga da će doći oni u kasnijoj fazi bolesti. To su te stvari koje je trebalo adresirati kroz ovaj proračun. Zdravstveni proračun je trebalo očistiti od svih onih investicija koje u ovom trenutku nisu potrebne i sredstva alocirati za ono što nas čeka, a to je da će prihodi u zdravstvenom proračunu od doprinosa biti bitno manji do kraja godine. Međutim, evo to ja ne vidim u ovom rebalansu. Doktore, hvala. Mislim da je sjednica počela rečenica. Samo nešto, do kraja ovog. Kolega Mrsić očigledno nije pogledao proračun Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Dakle, tamo je predviđeno da će biti pad prihoda 2 milijarde kuna i taj pad prihoda će se nadomjestiti onako kako to ide sukladno vođenju javnih financija, zaduživanjem. Prema tome, ali će pad biti veći od 2 milijarde kuna. Kolega Mrsić, ja sam strpljivo slušao, vi ste rekli svoje, ja ću reći svoje. Ali ne možete poreći da je vlada reagirala i da u ovom trenutku možemo sportskim rječnikom reći da je 3:0 za vladu i u gospodarskom i u medicinskom. Mislim da ćete imati priliku i za duele. Imat ćete priliku za duele u Saboru. Idemo odmah do sabornice. I tako to već godinama. Da.